U Hrvatskoj svaki treći dan nestane jedan lijek, odnosno povuče se zbog neisplativosti, a trenutačno vlada nestašica nekih lijekova protiv bolova i antibiotika. Nedostaje i lijekova za povišeni krvni tlak. Problem u toj priči je što ponekad nema niti zamjenskih lijekova. Željko je i danas otišao u ljekarnu po svoju dozu terapije. Tablete koje koristi, kaže, srećom i dalje se mogu pronaći na policama ljekarni za razliku od pojedinih antibiotika i lijekova za ublažavanje boli kojih za dio građana nema danima, a nekih i tjednima. Ako nema zamjenskog, onda bi otišao u Sloveniju. Ha, kaj drugo, potražili bi ga negdje, ne? Bez nekih lijekova koji su neophodni se ne može. Može se bez pripravaka i takvih stvari, u koje iskreno baš ne vjerujem. Ipak da Hrvati itekako konzumiraju bezreceptne lijekove dokazuje činjenica kako farmaceutska industrija posljednjih tjedana vodi bitku s nabavom istih. Trenutačno se u nestašici nalaze primjerice pojedini antibiotici, lijekovi za ublažavanje bolova, snižavanje povišenog krvnog tlaka, snižavanje kolesterola, smanjenje tlaka u oku i drugi. Međutim, za predmetne lijekove dostupni su zamjenski lijekovi čime je osigurana opskrba potrebnim terapijama. Od početka ove godine registrirana je nestašica čak 17 medikamenata, a dodatni problem je što se već 3 godine čeka lista zamjenskih lijekova. Ljekarnici zamjenski lijek naime mogu izdati tek kad na Halmedu piše da ga nema. Nažalost, stvarni život je puno drugačiji od web stranice Halmeda i vrlo često su velike razlike, tako da i liječnici i mi, a na kraju najviše pacijenti, zapravo vrlo često moraju malo vremena više uložiti da bi došli do lijeka, ponekad ni ne nađu ga. Uz to cjenovni pritisci na farmaceutsku industriju, pogotovo u ovim inflatornim okolnostima, ističu iz Hrvatske udruge poslodavaca, ne mogu dovesti do ničega drugoga nego do nestašica. U Hrvatskoj svaki treći dan nestane jedan lijek sa liste, odnosno povuče se zbog neisplativosti. Do sada je to 1500 lijekova, odnosno oblika. Dakle, to je, ako to nije alarm da se nešto promijeni, onda ne znam što to jeste. Svaki treći Hrvat na dan popije barem jednu tabletu. Ipak problem je što nitko ne zna hoće li se u skorije vrijeme normalizirati situacija u tvornicama u Indiji i Kini, najvećim svjetskim proizvođačima generika. Ali naravno da bi trebalo vidjeti načine kako osigurati i naše proizvođače da budu što konkurentniji, da imamo što više svojih lijekova. Prema najavama proizvođača, dolazak tih antibiotika na tržište se očekuje relativno skoro. Vjerojatno će doći neka druga nestašica, ali možda nam neće biti tako problematična kao ova sad. I evo, mi u Ljekarničkoj komori pripremamo zapravo jedan model gdje bi iz gotovih lijekova za odrasle mogli pripremati pripravke za djecu u slučaju da nedostaje antibiotski sirup, pa i to je zapravo sve što sad možemo napraviti. I u narednim mjesecima očekuju se pomaci. U ožujku se kreće s prijedlogom revizije zakonodavstva u farmaceutskoj industriji. Nove mjere uključivaće ranije alarme o nestašicama lijekova, ali i povećanje transparentnosti zaliha, jer jedino sustavne promjene mogu zaustaviti nestašice lijekova. Lucija Ptičar, N1, Zagreb. Emisiju nastavljamo vijestima o problemima iz zdravstvenog sustava. Beroševa reforma zdravstva još se čeka. Za to vrijeme ljudi čekaju i po 2 godine na neke preglede. Drugi umiru čekajući hitno, nema osnovnih lijekova, a zaposleni u sustavu zdravstva pucaju po šavovima. Stoga neki mlađi i spremni na promjenu okoline traže spas u razvijenim europskim zemljama gdje se cijene više. Nedavno je tako svoj novi dom u Engleskoj pronašao i naš sljedeći gost. Odlazimo uživo u Nottingham. S nama je Fran Naranđa. Fran, prije svega dobro večer. Dobro večer, poštovanje. Hoćemo na engleskom ili hrvatskom razgovarati? Možemo naravno na hrvatskom, fali mi čak. Idemo mi na ove, nažalost, tužnije, ozbiljnije teme. Koliko ste se, odnosno koliko je sad već vremena prošlo da ste u Engleskoj? Pa otišao sam, znači, 30.11. i od onda sam već tamo, znači sad je već prošlo kojih mjesec i pol, možda malo više od toga. I kakvi su prvi dojmovi? Pa prvi dojmovi moram, naravno, pozitivni, mislim, zato sam ovdje, zato sam još ustrajem u tome da ostanem ovdje. Jako
jako puno stvari se može zapravo pozitivno povući koje su manjkave, odnosno kojih nema u hrvatskom sustavu, što je nekakav taj interakcija samo mlađih liječnika sa svojim seniorima, gdje stvarno osjećate puno veću podršku u samoj edukaciji i interakciji sa svojim nadređenima, a i time lakše možete funkcionirati sa pacijentima. Znači, dajete im puno bolju zdravstvenu uslugu u krajnjoj liniji. Ne? Jednom kad smo razgovarali, rekli ste da zbog manjka liječnika često zapravo niti ne možete razgovarati s mentorom koji bi trebao nadgledati vaš rad ako ste mladi liječnik u hitnoj, ili ne mora nužno biti u hitnoj, možemo govoriti o bolnicama pa i čak i o primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Događa li se takvo nešto tamo gdje ste vi u Engleskoj? Apsolutno ne. Znači, direktno suprotno. Oni potiču. Ako se osjećate na neki način ugroženo, ako osjećate ikako opterećenje koje vama narušava svakodnevni život, zdravlje i slično, oni zahtijevaju da to adresirate. Zbog toga što ako vama nije per se ugodno na radnom mjestu, odnosno u sredini u kojoj radite, time zapravo ne pružate adekvatnu zdravstvenu njegu samim pacijentima. Što se tiče tog straha spram nadređenih, odnosno supervizora, ne, to ne postoji. Oni direktno traže, javite nam se, recite što je problem. Ne znam, nikad ste dođe da žive da neko povisio glas na mene, zbog toga što to nije prihvatljivo. Morate ga prijaviti, jer opet ću onda zbog toga ja imat strah se u nekom trenutku javiti njemu po pitanju pacijenta kojeg ne znam liječiti adekvatno za svoju razinu, i zbog toga će sam pacijent patiti, ne? Što točno radite, odnosno jeste li u bolnici, jeste li u nekoj klinici, gdje radite? U bolnici, to je Queen's Medical Center. Trenutno sam na općoj kirurgiji, to se radi sa pacijentima koji su u kirurškim bolestima ili pacijenti koji su spremni za nekakvu operaciju, odnosno priprema za samu operaciju, ili direktno nakon operacije. U bilo kom trenutku ti pacijenti mogu i može postati puno gore, znači mogu biti vitalno nestabilni, tako da ima jako puno posla, moram priznati. A možete li usporediti jedan dan tamo gdje radite i u Hrvatskoj? Iako radite različite poslove, ovdje ste bili na hitnoj i vjerojatno je bilo puno stresnije, a sada ste, ako to tako možemo reći, u nešto predvidljivijem okruženju, ili možda niste, demantirajte me, ali možete li evo čisto usporediti vaš jedan radni dan? Pa, teško uspoređivati zbog toga što se ne radi direktno u istom području. Mogu uspoređivati recimo hitni prijem u bolnici koju trenutno radim, naspram hitnih prijema i van bolničkog hitnog prijema u kojem sam radio prethodno u Hrvatskoj. Opterećenje sa pacijentima, odnosno dolazaka, je relativno slično. Trijažni sustav je možda tu malo bolje organiziran. To ne mogu još sad baš toliko sigurno govoriti, jer možda nisam imao toliko prilike još direktno raditi na njihovom hitnom prijemu, ali njega je puno je koordiniranija kako se ponašaju s pacijentima, kako i na koji način ih referiraju drugim uslugama i slično. Mislim da je to nešto možda malo pozitivnije što se može izvući iz sustava u kojem trenutno radim i kojeg mogu usporediti recimo sa nečim što je u Hrvatskoj bilo, što sam uspio svjedočiti. A Fran, što se tiče plaće, mislim čak da ste govorili kolika je vaša plaća bila u Hrvatskoj, nije bila bog zna što, niste se imali s čime pohvaliti, je li nešto veća sada? Je, značajno je veća, ali moramo uvijek uzeti u obzir malo skuplji standard života. Znači, to ipak i same režije i stanarina su veće i troškovi života su veći, ali mislim da kumulativno, odnosno sve skupa, mogu finalno reći da je puno veća i da su mi puno bolji prihodi nego u Hrvatskoj.
Neću inzistirati, ali možete li mi barem okvirno reći koji bi bio neki prosjek plaća za liječnika vaših godina i posla koji obavlja? Nastavima Hrvatske ili ovako ili generalno koji su kada istasika? Govorimo o plaćama u Engleskoj, ne morate uspoređivati s Hrvatskom. Pa evo, za sam početak, znači govorim o samom početku, dođe na 3200 funti, znači puta 8,9, računajte. Moje sljedeće pitanje je trebalo biti, je li vam žao što ste morali otići, ali ću ga preformulirati, zapravo, odnosno neću niti čak pitati, nego konstatirati da vam zbog te plaće vjerojatno nije žao što ste morali otići. Nije toliko pitanje bilo plaće nikada. Primarno, znači ovdje prilike koje sam uspio dobiti u ovom malo vremena što sam zapravo ovdje, stvarno moram reći da sam malo vremena ovdje, uvjeti su bili finalno zapravo puno bolji i edukacija je bila bolja. Plaća nije bila, stvarno nije ni u kom trenutku bila uvjet, zapravo sam više sa time da imam nekakvu bolju edukaciju, bolje prilike vani, da probam jednostavno drugačiji sustav. Vjerujem da ovaj intervju neće proći mimo ministra Beroša i vaše donedavne šefice Maje Grbe Bujević, ravnateljice Hitne. Da, pa želim vas pitati što im poručujete? S obzirom na sva iskustva koja sam uspio poprimiti od dva prosvjeda, jedan koji je bio samo za hitnjake prošle godine i od same inicijative, isto tako prošle godine u 9. mjesecu, nekako me iznenađuje koliko ministarstvo, znači ministar Beroš i sama ravnateljica Grba Bujević, ne mogu reći da se oglušuju, ali kao jednostavno možda ne primaju savjete ljudi koji su na terenu, znači direktno ljudi koji mogu reći ovo fali, ovo treba popraviti. I mi između ostalog smo dolazili sa pravim prijedlozima. Znači, Udruga Hitne uživo 194 se bavila raspisom zakona za hitnu medicinsku, zakona o hitnoj medicinskoj službi koji se bavi boljitkom standarda van bolničke hitne u kojem koji je zapravo razlog trenutnog traženja ostavke, odnosno smjene ravnateljice, i prethodnih sastanaka koji je bio od strane predstavnika inicijative na kojem sam između ostalog sudjelovao, koji su tražili boljitak generalno sustava u zdravstvu. Mislim da je stvarno već krajnje vrijeme da se takvi savjeti slušaju ili da jednostavno budemo uključeni u razgovore koji će finalno rezultirati boljitkom u obje grane, mislim u svim granama zdravstva. Ustrajete li dalje u borbi za bolji zdravstveni sustav u Hrvatskoj? Jeste li dalje uključeni u sindikalni rad? Jesam. Čujem se sa svojim kolegama, stojim na usluzi na koji god način je moguće. I sa inicijativom mladih liječnika i sa svojim kolegama iz udruge, jer nema veze di sam, ako želim svojim prijateljima i kolegama nešto bolje, zašto ne bih sudjelovao da tako nešto možda ostvarim na bilo koji način. Kad se vraćate u Hrvatsku? Teško je baš sad piknuti datum, karte aviona su ipak možda sad malo skuplje. Ne, vratit ću se u međuvremenu naravno, ali sad točan mjesec i slično. Moram posjetiti svoje prijatelje, fale mi. Da, ali kad se vraćate ponovno raditi u Hrvatsku u zdravstveni sustav? Ne tako skoro. Baš raditi u Hrvatsku ne tako skoro. Ako ću imati kontinuirano iste prilike kao što dobijam cijelo vrijeme, znači ovdje mislim da će trebati još neko pošteno vrijeme da odlučim razmotriti takvu opciju da se vratim nazad. Fran, doista je teško čuti ovakve najave. Žao mi je što ste morali otići. Vjerojatno je žao i pacijentima koji su voljeli dolaziti, odnosno s kojima ste radili, koji su vas voljeli i za koje ste učinili puno. Evo, nadamo se da neće puno mladih liječnika krenuti vašim stopama.
Pa evo, nadam se da će se stvari promijeniti, da tako nečeg ne dođe, ali evo, kogod hoće nek se javi pa ćemo ovoga imati trening za intervjue u inozemstvu. Hvala puno. Hvala vama. A mi dalje nastavljamo vijestima i razgovorima o stanju u zdravstvu. Žena iz Varaždina čekala je 6 sati hitnu, a kada je konačno došla u bolnicu, bilo je prekasno. Ovo je najsvježiji slučaj zbog kojeg se upire prstom u hitnu, a prošle godine u Biogradu na moru utopio se dječak. Isto tako jer hitne nije bilo, bila je na drugoj intervenciji. Prije 4 godine umro je mladić u Zaprešiću, pozlilo mu je, a u hitnoj nije bilo liječnika kako bi mu pomogli. Prozivalo se hitnu i zbog smrti novinara Matijanića koji je preminuo prošle godine. Cijelo vrijeme o kaosu koji vlada u hitnoj vrlo otvoreno govore i zaposlenici. Moji gosti su Tomislav Petrušić iz udruge Hitna uživo 194 i Silvio Šarec iz sindikata Hitne Zagrebačke županije. U goste smo zvali ravnateljicu Hitne Maju Grbu-Bujević, ali ispričala se, rekla je da je uzela dan godišnjeg odmora zbog osobnih razloga i da danas nije u Zagrebu. Gospodo, dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. Evo, znate li da vam je ravnateljica na godišnjem? Pa, koliko je meni poznato, a i tebi vjerovatno, ona je kao saborska zastupnica imala godišnje od 15.12. do 15.1. Sad jedino ako koristi nešto drugo. Koliko mi znamo, ona je danas bila na otvaranju muzeja u mjestu Rakovica, Karlovačka županija. Bila je izaslanik predsjednika Sabora, tako da je obnašala neku dužnost. Ali očito da je prioritet muzeja, a ne hitnjaci. Recite mi, čuli smo Frana, s njim ste surađivali, odnosno u istoj se udruzi. Kako, je li vas, rastužuje li vas ovo što čujete od njega, da se ne planira vratiti tako skoro? Što, kako ste, kako pa, ste se osjećali dok ste slučali taj razgovor? Pa mislim, Fran je stvarno što se tiče same udruge i pisanja zakona puno pomogao. Stvarno radili smo dan i noć što se tiče samo tog zakona. Inače, Fran i ja smo prijatelji, radili smo zajedno u istom zavodu i družili se, tako da stvarno mi je žao što je otišao, ali evo, mislim, čovjek je otišao za boljim životom, njegova odluka, žao nam je, naravno. Da. Ali naravno, tu je, čujemo se za bilo što će trebati, što je vezano i za sam zakon i ovako za prijateljstvo. Da, sreća, imamo ovaj modernu tehnologiju pa se možemo i vidjeti danas, barem to. Podsjetila sam uvodno u ovaj razgovor s vama na nekoliko slučajeva koji su se dogodili u posljednjih nekoliko godina. Tko je kriv za takvu situaciju? Evo, gospodine Petrušić, vas pitam. Za takvu situaciju u hitnoj. Za takvu situaciju? Pa gledajte, ja mislim, mi kažemo, ono, problem je sustava cijeloga, ne? Gledajte, i kad se greške dešavaju, to može biti nekakav, ajmo reći, osobni faktor u igri ili greška sustava, ne? Ono što je najveći problem u svemu tome, kad se desi greška sustava, onda sustav između sebe prebacuje krivnju, kao recimo kad smo imali slučaj prije godinu i pol dana na Malom Lošinju, kada je čovjek nastradao, trauma glave, ekipa iz Rijeke, znači dispečeri su htjeli dignuti helikopter od ratnog zrakoplovstva koji tamo pruža uslugu. Jednostavno rečeno im je da nema helikoptera, da nije operativan u tom trenutku i pacijent je do Rijeke nekih 3 sata se prevozio trajektom, sanitetom i preminuo je. Ne? Znate, kad se desi takav nekakav slučaj gdje doslovce se zakaže sustav, onda vam je to ide, onda se svi u tom sustavu međusobno optužuju pa prebacuju jedni na druge, znači onda je to ministar prebaci na ravnateljicu krovnog zavoda, pa ravnateljica krovnog zavoda prebaci na ravnatelja županijske ustanove, županijskog zavoda, pa je onda tu pitanje zrakoplovstvo i to se jednostavno gura nekih 5-6 dana po novinama, zaboravi se na to da imamo u tom slučaju recimo normalnu helikoptersku službu, hitne medicinske službe, mi ne bi imali taj problem. Znači evo, to je jedan slučaj koji se definitivno zaboravio. Tako da uglavnom po nama definitivno mi trebamo promjenu, veliku promjenu u sustavu i mi, znate, često mijenjamo ministre, ako ste malo skužili. Mi sad često u zadnje vrijeme idemo po tom ministarstvu, pa onda imate tamo jedan kut gdje su svi ministri u zadnjih 30 godina i ono, tamo ih ima 20. Ali evo, vi želite mijenjati ravnateljicu, gospodine Šarec?
Pa u principu mi ne da želimo mijenjati ravnateljicu, mi želimo promijeniti taj cjelokupni sustav. Da li se ona će vidjeti u tom sustavu koji mi želimo promijeniti, to će sama ona odlučiti. Mi smo i sami napisali taj zakon, mislim prijedlog zakona o hitnoj medicinskoj službi, gdje je bilo i dogovoreno na samom sastanku u ministarstvu da zakon sastavimo mi kao udruga i Hrvatski zavod za hitnu medicinu i da zajedno donesemo prijedloge zakona u ministarstvu. Mi smo to učinili. Mi smo taj svoj zakon ispisali, zaštitili ga. Međutim, iz Hrvatskog zavoda za hitnu medicinu zakona nije donešeno. Znači, prepričava se jedna situacija sa sastanka gdje je bila ravnateljica Grba Bujević i ministar zdravstva. Vi ste javno pisali na stranicama udruge Hitna uživo da je bilo i povišenih tonova. Ma gledajte, bili su povišeni tonovi kad je ministar otišao, znate. Onda kad a je ministar je na otišao, a ne bi ja o tome ko je na koga vikao, ali definitivno imamo problem u sustavu gdje je ravnateljica jednostavno ponašala se neprimjereno na tom sastanku gdje smo se mi na kraju digli i otišli. Znači, ravnateljica je vikala? Mislim, to se da zaključiti da, iz ovoga. Da. Je li bilo baš neprimjereno ili su samo bili ono povišeni tonovi? Ma neprimjereno, bacanje papira po stolovima i sve ostalo. To je, ma ne bi o njoj uopće previše danas, iskreno. A što je s tim zakonom? Čini se kako imate sada neku bolju suradnju sa ministrom Berošem i da bi se moglo dogoditi da dobijete zakon koji kažete. Definitivno. Definitivno. Ministar Beroš je odmah nakon prosvjeda u 4. mjesecu rekao da je njemu cilj da mi dobijemo beneficirani radni staž. Znači, mi smo kao inicijativa, kao udruga nastali upravo zbog beneficiranog radnog staža koji je nama oduzet prije 24 godine. Znači, jedina smo interventna služba koja ga trenutno nema. Policija, vatrogasci ga imaju. Mi želimo zakon o hitnoj medicinskoj službi koji će između svega definirati pravo na skraćeni radni vijek našim ljudima koji nisu u stanju raditi do 67. godine ovaj posao koji je psihički i fizički jako zahtjevan. Ministar Beroš je tu izašao u susret odmah i rekao je da on ne vidi problem u tome. Dogovorili smo sljedeće sastanke. Moram reći da na tim sastancima nekad su bili predstavnici krovnog zavoda, a nekad nisu. Maja Grba se više nije tu pojavljivala ni jedan put. Rekli ste nećemo više spominjati ravnateljicu, međutim moram vas pitati, u zadnjem vašem istupu rekli ste da ne zaslužuje da se zove liječnicom, da se zove doktoricom. Da, zato što je postala prava političarka. Znači, način na koji ona se ponaša, ona je postala prava političarka. Znači, mi moramo biti svjesni toga da ona trenutno sjedi na dvije fotelje, znači da je saborska zastupnica i ravnateljica krovnog zavoda. Jednostavno ne vidimo budućnost na taj način da se funkcionira zavodom. Mislim, mi imamo u Hrvatskoj ljude koji su već dugo, imamo sposobne ravnatelje županijskih zavoda koji su već dugo na svojim pozicijama i čiji zavodi jako dobro posluju. Znači, danas imate zavode u Hrvatskoj županijske koji su u milijunskim dugovima, imate one koji jako dobro posluju i posluju dobro. Znači, oni su digli kvalitetu, standard medicinske skrbi po pitanju hitne medicinske pomoći na visoku razinu. Znači, velika je razlika između jedne Istre i, ne znam, jedne Bjelovarsko-bilogorske županije s koje ja dolazim. Mm-hmm. Ogromna razlika. A prije 10 godina kada je počela reforma hitne, ono zbog Europske unije, kad su bili oni svi projekti, mi smo startali svi sa istom edukacijom, sa istom opremom, sa istim vozilima. Znači, danas, 10 godina poslije, mi jednostavno imamo rezultat takav da su neki zavodi strašno loši, neki opet funkcioniraju jako dobro. A što je s ljudima, gospodin Šarec? Imamo li mi uopće dovoljno ljudi koji rade u hitnoj? Pa što se tiče samih djelatnika, još ove županije ili zavodi koji su recimo tako centralno složeni u Republici Hrvatskoj, blizu grada Zagreba, nemaju problema sa kadrom, ali zavodi ili županije na istoku Republike Hrvatske imaju veliki problem. Ja bih se samo htio tu još nadovezati što se tiče tog našeg beneficijskog radnog staža. Kad je rekao Tomislav da smo mi svi startali jednako. Istina, i tada, prije 10 godina, ja i Tomislav bili smo puno mlađi. I taj beneficijski radni staž i ide u tom smjeru da ti ljudi će ostariti. I mora biti u interesu i svih tih ravnatelja zavoda jasno da će ti ljudi ostariti u tim zavodima. Oni jesu danas mladi, ali šta će biti za 25 godina, za 30,
35 godina. Tada će dobiti veliku količinu starijih ljudi koji neće biti u tom sustavu baš tako fleksibilni kao što danas mogu puno raditi. Ja bih se samo nadovezao na ovaj dio. Znači, prije 10 godina kad su oformljeni prvi županijski zavodi za hitnu medicinu, jako puno mladih ljudi je ušlo u te zavode. Znači, mi imamo prosjek danas u zavodima, nas ima negdje oko 3700. Nama je prosjek 50% ljudi oko 30 do 35 godina. Za 15 godina to će biti ljudi od 50, 55 godina i tu će se već vidjeti problem. Znači, ovo što radimo danas, to je u biti za našu budućnost. Nastavno na ovu priču o manjku ljudi. Rekli ste u županijama, odnosno u gradovima koji su blizu Zagrebu, nema tih problema, ali istok zemlje, vjerojatno negdje jug ili Lika, ali negdje ako je manje ljudi. Znači li to, mislim, pitam vas to vrlo otvoreno, da poslove liječnika ili medicinskih tehničara rade osobe koje nisu za to educirane? Pa ja sad ne znam, ne bih baš skroz tu ulazio tu priču, ali ja recimo kod sebe u zavodu nemam tih nekakvih problema. Tomislav recimo već nešto manjka kadra ima i oni sklapaju tamo sa djelatnicima ugovore o djelu. Jer jednostavno ne mogu ih zaposliti jer nemaju kadra, pa zapošljavaju ljude na nekako određen period ili po smjenama, i tako se to i plaća u principu. Ne? Ali to je već dobar pokazatelj da problem je prisutan. Ali evo, i Franje, isto razgovarali smo, ne samo danas, naravno i prije nego što je otišao u Englesku, znao je reći da kao mladi liječnik nemate podršku nekoga starijega zato što se mora baviti nekim drugim problemima i da naprosto nema vremena za vas, a trebao bi vam biti mentor i da ste često prepušteni sami sebi. Zapravo se referiram na to, znači, liječe li ljude ili primaju li ljude na hitnu liječnici koji nemaju još dovoljno iskustva da bi prepoznali potencijalno opasna stanja? Ok, kod nas ima dosta liječnika koji dolaze direktno sa fakulteta, što jednostavno je tako. Ne? Koji u biti, hitna vam je većinom nekakva odskočna daska dok ne dobiju nekakvu specijalizaciju. Naravno da oni sami kad dođu raditi kod nas kažu da je teorija jedno, praksa nešto drugo. Pomažemo s jednim drugima, definitivno se sami pomažemo. Ja ne vidim u tom neki problem, znači svako mlad mora naučiti. Ni mi kad smo došli raditi nismo znali sve. Samo je velika razlika što se ne učite ovdje na kompjuterima ili jasno, automobilima, nego na ljudima jasno, koji mogu umjeti. Jasno, to je problem malo. Da. Da. Ja bih samo još htio nadovezati se oko te mreže same hitne. Zadnji put mreža, promjena mreže hitne, ja mislim da 2019. Da. Pa čisto nekakav primjer, sad i gledateljstvo možemo da malo dočaramo. Znači, imate jedan grad poput Ozlja koji ima nekakvih 10.000 stanovnika sa cjelokupnim područjem, ugovorenih 5 timova prema HZZO-u. Dok recimo s druge strane imate grad poput Zapršića koji ima 65.000 stanovnika, također ima 5 timova ugovorenih. Tih 5 timova, da malo pojasnimo, nije to da ti 5 timova rade stalno i svaki dan. Da. Ne, nego jedan tim radi u smjeni, dok ona 3 tima imaju slobodne dane. Ili onaj peti tim koji je u principu ugovoren za nekakve godišnje odmore ili bolovanje. Mm-hmm. Tako sad možemo vidjeti koji je to srazmjer postavljena nekakve mreže hitne Republici Hrvatskoj. Ili primjer Đakova koji ima 30.000 stanovnika, ima 10 T1 timova, što znači 10 timova, znači ima liječnik, medicinska sestra, tehničar i vozač u timu. A dok recimo jedan grad poput Samobora koji ima 65.000 stanovnika, ima 5 timova ugovorenih prema HZZO. Koji je razlog za to? Je li i tu politika umiješala svoje prste? Vjerojatno da. Ma da, mislim, ne vidimo neki drugi razlog zbog čega bi se tako nešto postavljala mreža na takve noge. U hitnoj je već dugi niz godina su problemi, ali mi tek možda posljednjih godinu, godinu i pol od kad vi pišete na Facebooku, na toj vašoj stranici, od kad izlazite sa svim tim pričama, znamo više. Vi često dijelite upravo i ovakve nesretne slučajeve koji se događaju. Kad podijelite takvu vijest, šta očekujete od ljudi? Želite neke komentare, reakcije ili želite upozoriti sustav, odnosno ljude koji su zaduženi u sustavu? Što je vaš cilj sa takvim objavama? Cilj je definitivno da ljudi iz sustava vide situaciju, jer ono što smo mi
shvatili na sastancima u Ministarstvu zdravstva, ministar Beroš po meni nema dobru sliku. Znači, mi smo često puta, ako ste vidjeli, stavljali sanitete kako su vozila, da ispadaju jednostavno boce od kisika van, da ljudi ih imaju među maltene nogama, da su gume na vozilima katastrofalne, jel, kako se to zna dešavati. Znači, gume na vozilima hitne pomoći su katastrofa. Da, to pogotovo... Pored toga što morate voziti jako tako brzo je, tako ponekad. Je, tako je, tako da mi smo tu u biti... Osvijestili smo, nekako smo ljudima približili tu hitnu. Znate, često puta recimo su vatrogasci nekako bili bliski sa javnošću. Mi smo tu kroz ovo jednostavno se približili ljudima i mi od javnosti imamo jako pozitivne kritike. Dok opet, gledajte, ima ljudi, da se ne varamo, da se koji ne lažemo. Koji vas vrijeđaju? Ma ne bi išao u tom kontekstu. Mm-hmm. Išao bi u tom kontekstu da ima ljudi u našem sustavu kojima ovo što mi radimo ne paše, ne odgovara. Na to mislite? Da, na to mislim. Zato što jednostavno, doslovce su se neki prodali za nekakvo instruktorsko mjesto, za nekakvo mjesto na helikopteru 5 dana, 6 dana za vrijeme sezone. Mislite neke tehničare koji rade? Ne mislim tehničare, ne bi ja tu generalizirao nikoga, ali postoje ljudima kojima ne odgovara ovo što mi radimo, definitivno. I vi ćete nastaviti dalje? Da, naravno. Naravno. Mi smo to sad započeli, cilj nam je doći do beneficije i zakona o hitnoj, tako da u principu nećemo od toga odustati. Zakona koji će jednaki standard kvalitete obvezati, znači, našu vlast, našu državu, da jednak standard kvalitete bude na nivou cijele države. Ja ću se ponovno vratiti možda malo, ne želim zvučati patetično, ali evo, kao pacijentu zvuči mi poprilično, ne znam, jako bih se bojala kao pacijent koji živi negdje u nekakvom zabačenom dijelu zemlje ili na otoku da mi se dogodi nešto. Hoću li dobiti u pravom vremenu hitnu, odnosno pomoć? Trebaju li se pacijenti bojati? Trebali se bojati. Gledajte, to je isto ono pitanje, mislim, ovaj sustav funkcionira zato što naši ljudi u njemu rade za 2 čovjeka. Ali vi ne možete stići u sve dijelove zemlje kad trebate. Naravno da ne možemo. Znači, vi ste sad spomenuli otok. Mi nemamo hitnu helikoptersku službu. Znači, ali jako često se puta ta hitna helikopterska služba povezuje sa morem. Znači, nama u Slavoniji treba hitna helikopterska služba. Recimo, nama u Daruvaru, mi kad imamo infarkt miokarda, da bi pacijent bio zbrinut u Slavonsko-brodskoj bolnici, nama treba 2,5 sata zajedno sa bolnicom Pakrac da se pacijent tamo transportira. 2,5 sata. Znači, i to zato što... A što bi bio standard, ono, zlatni standard? Zlatni sat. Zlatni sat. Znači, mi dok njega zbrinemo, dok ga dovezemo na hitni prijem, dok oni... S tim da oni još to jako, jako dobro naprave u Pakračkoj bolnici, zato što je već sve uhodano se pozovu na timovi koji vrše taj transport. Pretrage često puta koje se rade, nalazi se, šalju putem i jednostavno 2,5 do 3 sata treba čovjeku da dođe do specijalista. Ja, gospodine Šarec, kad ovo slušam, sad konkretno infarkt ili neko drugo takvo stanje koje zahtjeva brzu skrb, vi ste i vozač i tehničar. Da. Kako se vi osjećate u trenutku dok vozite takvog pacijenta? Što vama prolazi kroz glavu? Možete li nam malo to približiti? Pa gledajte, s obzirom da sam već 25 godina u hitnoj, ne znam da li više me nešto može uopće iznenaditi u tom našem sustavu, ali da nije stresan, stresan je jako. I uvijek kad vozite tako brzo, prvo prvenstveno morate voditi brigu o sebi i o tom pacijentu kojeg vozite, a isto tako i na druge sudionike u prometu, a opet želite da što prije taj pacijent dođe u zdravstvenu ustanovu. Tako da je to jako veliki posao, rizičan posao i stvarno je poprilično stresan. Uspijete li kad dođete doma nekako zaboraviti i smiriti se? Pa, koliko vam treba vremena uopće? Pa u principu, gledajte, ja sam sebi nekako to posložio na način da ono što mi je na poslu i ostavim nekako na poslu, ali svakako neke scene ne možete to da vam se ne vrate i kad ste slobodni i kad niste na poslu. Što vam je najgore s čim kad se susrećete? Kakva vrsta ili pacijenata ili nesreća ili je li riječ možda o djeci? Evo, možete djeca li... definitivno, da. Djeca su problem. Da. Tako da onda to u biti
Nažalost, to biti je, mi smo radili nekakvu anketu među našim ljudima. Samo 7% naših djelatnika ima psihološku pomoć od svojih zavoda osigurano, što je jako malo, ne. Koliko ste rekli? 7%. 7%. Da, da. Jako malo, da. Jeste li o tome razgovarali sa ravnateljicom, s ministrom? To zvuči kao ozbiljan problem. Pa jesmo, mi smo to u principu stavili u naš prijedlog zakona, tako da mi vodimo brigu kad se tiče i toga. Znači vi vjerojatno između sebe se onda jedino možete razgovarati ako treba pa, nekom pomoć i podršku? Da, definitivno. Mi prepušteni ste sami većinom sebi. Većinom pričamo međusobno, da, je li tako? Međusobno, da. Da. Znači li to da ste prepušteni sami sebi? Prepušteni sami sebi. I što evo poručujete vašoj ravnateljici koja je danas na godišnjem, kaže, možda nakon ovog svega što smo čuli? Možda je uzela, sad sam se razmišljao, baš možda je uzela dane za krvi, možda je dala krv pa ima 2 dana. Da. A šta bi joj poručili? A mi bi voljeli sjesti s njom za stol, danas ne izbjegava stalno. Makar smo rekli ono i objavili smo da ne želimo s njom posla, ali... Ali očito da ćemo morati imati posla s njom. Teško vam je govoriti, vidim. Pa ne, znate što je isto jučer na stranici isto jedna osoba napisala da mi vodimo džihad protiv nje. Mislim, to tako možda ispada. Znači, mi želimo nama bolje uvjete za rad. To što ona jednostavno, nemamo povjerenja u nju, ona je tu 14 godina, kažem, 11 ministara se smijenilo, ona je još tu uvijek. Mi stalno mijenjamo ministre, mislim da definitivno moje mišljenje i svih nas iz udruge da njoj tu više nije definitivno mjesto. Ona je kredibilitet kod ljudi izgubila i tu treba osoba, nova osoba, sposobna osoba i jednostavno treba nekakva reforma hitne sa novom ravnateljicom ili ravnateljem u budućnosti. Evo još vas želim pitati jedno pitanje, nevezano za ovu cijelu situaciju, ali je li se promijenio trend kada govorimo o dolasku na hitnu, ljudi koji dolaze da bi možda napravili neki brzi pregled, a čekaju ga već danima, mjesecima i tako dalje, ili smo i dalje, ili dalje prednjačimo u takvom ponašanju? A to na hitnim bolničkim prijemima da. Kod nas u van bolničkoj hitnoj toga nema. Mi možemo izmjeriti tlak, napraviti EKG i oksimetriju. Što da, mislim da s obzirom da situacija je takva da sada se na hitni bolnički prijem može doći bez uputnice, da su oni sad pretrpani. Da, jako su pretrpani što se tiče nepotrebnih dolazaka samih pacijenata. Ali mislim da to je i primarna zdravstvena zaštita vjerojatno dosta i kriva i što je vjerojatno i tih liječnika i primarne zdravstvene zaštite fali, pa i sami pacijenti nisu upućeni u rad same hitne medicinske službe. Tako da ima tu cijeli niz problema s kojima se susrećete. Tako je, i koji bi trebalo i krenuti samu populaciju, educirati. Mislim, mi ćemo si dati truda, mi ćemo to sve probati odraditi kako treba. Naravno, mi ćemo vas pratiti. Evo, možete li još podijeliti za kraj neku najbizarniju situaciju na koju ste bili pozvani? Možda nešto što nije zahtjevno. Pa evo, mi smo nedavno znači, dobili poziv da čovjeku nije dobro, nema se ko za njega, nije dobro, znači da, nema se ko za njega brinuti. Socijalna služba je podbacila jako po tom pitanju. Mi smo došli kod čovjeka. Čovjeku smo naložili vatru jednostavno, da vam iskreno kažem. Naložili smo vatru, utopili ga, svi parametri su mu bili dobri. I evo, to, znači, znam da kolege koji su išli dizat rolete, tako da ima tu svega, znate. Zbilja svega ima. Da. Ima. Hvala vam što postojite. Hvala. Evo, i mi ćemo vas pratiti dok se borite za bolje uvjete zdravlja. Hvala vam što nas pratite. Hvala. Evo, nakon ovog inspirativnog razgovora sa zaposlenicima hitne službe odlazimo na kratki reklamni predah pa se ponovno vraćamo u studiju.